Evo mene ovdje u Bešama kod Zavidovića i ono što sam doživio danas ovdje jest jedna bogata trpeza domaćim sokovima. Prvi put sam probao sok od Dunje. Od Dunje domaće, jel tako, gospođo? Ja. I oni ovdje proizvode jedan jedinstven poseban proizvod, a to je ovaj džem od šipka. I kažete, prodajete, gospođo, ovaj džem. Da. Koja je cijena? Pa eto, 13 maraka po galonu. 13 maraka po tegli. Pa to je jeftino. Pa jeftino. Baš ja. Jeftino, ja. A pravi domaći, znači, pravi od šipka domaći. Koji je ubran u šume. Pokaja. Eto, znači, šipak možete i kupiti ovdje na licu mjesta, ali nazvat pa dogovoriti oko preuzimanja na ovaj broj koji piše, stoji ovdje. Eto, toliko izbješao. Jest, ukusan pekmez.